Taj glas iznimne ljepote i snage te besprijekorne tehnike i dikcije pripadao je glasovitom, svjetski poznatom hrvatskom baritonu Josipu Kašmanu, koji je umro u Rimu 7. veljače 1925. godine. Začuđujuće, ali istinito, njegovu su ariju iz opere Otelo zabilježili stari zvučni valjci već davne 1895. Rođen u Malom Lošinju, Josip Kašman je od malena bio sklon glazbi, pa je prekinuo studij prava u Grazu da bi svoju glazbenu naobrazbu dovršio na konzervatoriju u Milanu. Godine 1869. došao je u Zagreb, gdje je na njegovu karijeru izniman utjecaj imao Ivan Zajc. Josip Kašman je 1870. godine nastupio na svečanom otvorenju prve hrvatske stalne opere. Pjevao je naslovnu ulogu u Zajčevu Mislavu i tako slavno ušao u povijest hrvatske kulture. 5 godina poslije dezertirao je iz austrijske vojske i pobjegao u Italiju. Tamo je nastavio s uspješnim nastupima, a zatim se proslavio u sve većim europskim opernim kućama. Zabljesnuo je u Novom svijetu, gdje u znamenitoj opernoj kući Metropolitan u Njujorku pjevao glavne baritonske uloge i dobio naziv Kralj baritona. Treba s ponosom spomenuti da je ta znamenita operna kuća 13 godina mlađa od zagrebačke. Koliki je bio njegov ugled pokazuje i to da je u Genovi i Milanu pjevao Kristofora Kolomba, kojeg je upravo za njega napisao Alberto Franchetti u povodu 400. obljetnice otkrića Amerike. Kašman je posvuda osvajao publiku ulogama najrazličitijih razdoblja i autora, pjevajući na čak 7 jezika. Poslije povratka u domovinu, Josip Kašman je u rodnom Malom Lošinju svakoga ljeta od 1907. godine priređivao koncerte. I u naše vrijeme tamo se redovito održavaju dani Josipa Kašmana.